biti s velikom zahvalnošću u ovakvom društvu i primiti ovo priznanje od općine Čitluk, od svoga broćanskog zavičaja. Ja sam otišao iz rodne Hercegovine prije točno 55 godina, a iz domovine preko granice prije 46 godina, hvala. Mene je očito Božijom providnošću, čvrsto sam uvjeren, zapala obveza stizati, kao što ste i prikazali u ovom meni zanimljivom i filmu, nisam iznao neke stvari, zaboravio, dakle, stizati u mojim djelatnostima po cijelom svijetu gdje Hrvati i njihovi potomci žive u imalo većem broju. Sretao sam uvijek prekrasne ljude, usput gledao neviđene ljepote i svagdje sam se dobro osjećao, jer se s vremenom u takvim prilikama uvuče u čovjeka neka kosmopolitska žica. Međutim, ipak mi je najljepše i najbolje kad panem ovdje u Brodnjom, na svoju staru paoču, u Čitlu, u Međugorje, u ovaj svoj uži zavičaj, jer samo je jedan rodni kraj. Ovo priznanje nekako osjećam i kao vašu pažnju prema cijeloj našoj obitelji Ćorića, ali jednako tako prema mojoj hercegovačkoj, franjevačkoj provinciji, kojoj već pola stoljeća pripadam, a isto tako prema nama izvan domovine, jer još je hrvatsko izvan domovinstvo zapostavljeno od obje naše države, Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine, i nedovoljno za domovinu iskorišteno. Ovom prigodom slobodan sam i rado bih istaknuo općinu Čitlu na čelu s načelnikom Marinom Radišićem i župu Čitlu na čelu s župnikom Framirom Šegom, što su omogućili da se podigne onaj veliki bijeli križ gore. Ovo je koincidencija, rekao bih. I to u spomen hrvatskim žrtvama UN tribunala u Haagu i svih ostalih sudišta. Tužitelji su za mnoge kroz povijest našega naroda, a ovoga kraja posebno, pa i za samog Isusa rekli, citiram, da nije zločinac, ne bismo ga predali tebi. A bio je čist, bili su nedužni. Tako je i UN tribunal pred cijelim svijetom optužio čak 12 naših sunarodnjaka kao ratne zločince i zatočio ih u Haagu, od Papića, braće Kupreškića do generala Čermaka, Gotovine, Markača, a onda nakon dugih godina istrage, zatvora i pritisaka, ne našavši na njima krivnje, bez ikakve isprike i bez ikakve naknade, šutke im pustio kući. 12 naših tako. Ovaj put ne bih ulazio u slučajeve osuđenih Hrvata na tom sudu, ali puno govori činjenica da u demokratskim zemljama sudski proces, ja živim u Europi i pratim, može najviše trajati 3 do 5 godina. A UN tribunalu je trebalo primjerice za hrvatsku šestorku gotovo 14 godina do konačne presude. UN, koji bi kao vrhunska institucija na našem planetu morao biti primjer svima na zemlji, ovim svojim sudom zasigurno nije postao nikome uzor. Naprotiv. Stoga, gospodine načelniče, dragi Framiro, vi nam dajete dobru nadu, dok još uvijek ima previše računđijske hrvatske šutnje u svemu tome, a ne boriti se za istinu i šutjeti pred klevetama i lažima,
i opće ljudski i kršćanski gledano, grijeh je i podržavanje nepravde, a u našem slučaju vrlo štetno za ugled našega naroda u svijetu. I na kraju ovo veliko priznanje bit će mi poticaj da u mogućnostima koje mi Bog dadne za opće dobro još više djeluje. A za čitluškog načelnika i župnika simbolično imam isto jedan dan po jednu knjigu izabranih dokumenata i tekstova s naslovom S one strane granice. Radi se o nama izvan domovine, našem stanju, našim potrebama i našem odnosu prema domovini. Eto, da nas još malo bolje upoznate, uz jedno veliko hvala za sve što dobro za našu općinu, za našu župu, za sav narod činite. Bog nas sve blagoslovio.